Pozdrav dragi gledatelji, evo nas ponovno u studiju televizije Zapad. Evo, goste nam je stigao Tomislav Malkoč, predsjednik odbojkaškog kluba Nebo i profesor tjelesnog u osnovnoj školi Antuna Augustinčića. Hvala vam što ste došli. Hvala tebi na pozivu, evo i pozdrav svim gledateljima i članovima i učenicima i roditeljima osnovne škole Antun Augustinčić. Tema je naravno, evo, za početak, uspjesi odbojkaškog kluba Nebo, strelovit uspon kluba od samih osnutaka, pa sada zadnje dvije sezone u Superligi. Evo, prošle godine je bila taj neki premijerni nastup i stabilizacija u Premier Ligi, a ove godine već korak do play-offa i završili ste sedmi. Evo, zbog set razlike falilo je koji set da bi se ušli u taj playoff već u drugoj sezoni. Pa je, i prošle sezona smo funkcionirali na taj način, kad se uđe u rang više, uvijek je stabilizacija, ostanak prvu sezonu, drugu sezonu je, ajmo reći, sredina lige, po mogućnosti gornji dio, i treću sezonu smo uvijek napadali vrh, tako da planiramo, evo, i sljedeću sezonu napast vrh. S tim da je ova sezona bila jako zahtjevna, jako stresna, cijeloj hrvatskoj odbojci, možda osim dva, tri najjača kluba, zbog toga što su smanjivali ligu sa 12 klubova na 10 i tu su se desila velika iznenađenja. Evo, ko niko u odbojci nije očekivao da će iz Super lige ispast giganti, ajmo reći dosadašnji, da je ispao jedan Vukovar koji je od uvijek tu, da je ispala Rijeka koja je osvajala naslov prvaka Hrvatske, Split je ispao. Evo ga, nama je na set razliku Ribola Kaštela je bila ispred nas, ušla je u play-off. Malo rezime sezone, to što ste rekli, znači svakog je mogao pobijediti u toj ligi, a to ste i vi pokazali sa pobjedama i protiv ovih puno više rangiranih klubova iz vrha. To govori i rezultat na kraju sezone da su četiri kluba imale isti broj bodova. Znači, gdje se vodila bitka za ostanak. Jako izjednačena liga, znači mi i nama, evo ga, neki klubovi iz vrha su nam za bod dva pobjegli. Znači, mogli smo i njih dobiti. Znači, imamo mladu momčad, imamo potentnu momčad, imamo momčad koja raste, koja ostaje na okupu sljedeće sezone, što je odbojci dosta zahtjevno jer često su te fluktuacije, obično igrači potpisuju na jednu sezonu, a mi kako radimo ovoga s našim igračima i mi klub baziramo na razvoju mladih igrača, tako da sljedeću sezonu očekujemo samo rast, jer ni jedan naš igrač nije dosegnuo svoju odbojkašku zrelost. Da ne govorim da neke glavne udarne igle nam imaju 18-19 godina, tako da mislim da je lijepa budućnost pred nama. Da, teško onda je zadržati odmah kad postignete takav uspjeh, svi gledaju ovi jači da otmu koju igračicu, jel? A nama je cilj da budemo prepoznati u Hrvatskoj kao vrhunska škola odbojke, da radimo ono što je najteže u sportu, a to je znači taj prelaz igrača iz mlađih dobnih kategorija u seniore. Istrpiti ih, individualno raditi s njima, stvarati ih, to je naš gušt, naša strast. Naš trenerski kadar, po meni najbolji u Hrvatskoj, je koncipiran na toj osnovi, znači da radimo žestoko sa mladim igračima i one koje mi izaberemo da pokušamo od njih stvoriti top igrače, znači na superligačkom nivou. To ne pokazuje samo rezultati prve momčadi, nego i vaša i druga i treća ekipa su bile fantastične ove sezone. Evo ga, ježim se sad kada spominješ to, zbilja ostvarili smo ciljeve kojima smo se, evo ga, potiho nadali, ali znači da naša kadetsko-juniorska momčad, znači naša druga ekipa Nebo u kojoj je selektirano 15-ak igrača od kojih očekujemo dovesti ih do prvoligaškog nivoa, oni su u seniorskoj drugoj ligi, osvojili su tu ligu i ušli smo u prvu B, Drugi rang. to je treći rang A treći. hrvatske odbojke. Znači težak rang, znači seniorske odbojke gdje naši, ajmo reći, mlađi igrači se pripremaju, gdje će imati žestoki podražaj, teške utakmice, gdje od njih nakon tog ranga očekujemo da ih priključimo superligaškoj momčadi. Mlađe dobne kategorije isto standardno postižu dobre uspjehe.
prezadovoljni smo. Evo, naša i treća ekipa je iz treće lige ušla u drugu ligu, što nismo uopće, evo ga, ni nadali se ove sezone da će trener uspjeti to s njima postići. On je to ostvario. Naše mlađe kadetkinje, znači, mislimo i čak ih uvesti u treću ligu, znači četvrti opet rang odbojkaški, tako da imamo jednu cijelu strukturu sad posloženu s obzirom na uvjete top. Uživamo, evo ga, u stvaranju igrača. Što se tiče mlađih dobnih kategorija, ove sezone, znači od U11 do U19 u svim kategorijama smo prvaci Zagrebačke županije, što je od 10 klubova u Zagrebačkoj županiji zahtjevno. Kad gledate da toliko jedan grad Zagreb ima klubova, ja mislim da smo najveća županija, prva ili druga po veličini klubova, sad da ne kažem krivi podatak. Tako da mislim da smo u jednoj kategoriji samo bili do prvaci. Stvarno, fantastični rezultati, pokazuje i fantastičan taj rad u omladinskoj školi. S tim ste i krenuli s tom idejom kad ste osnivali klub na razvoju igrača, igračica. Pa mi smo krenuli sa idejom iz ljubavi, omogućiti Zaprešiću i okolici jedan kvalitetan klub gdje ljubitelji odbojke mogu poslati djecu, znači da uče odbojku, da uživaju u odbojci, da se igraju.